Koje su različite vrste fleksor tendon ozljeda? Ozljeda tetive fleksora utječe na tetive prednje podlaktice, one na dlanu ruke koje prelaze zglob zgloba i umetnu na kosti prsta. Tetive su ono što omogućuje mišićima da se savijaju, ili uvijaju unutra, zapešće i prste. Ozljede ovih tetiva uključuju duboke posjekotine na zapešću ili ruku koje mogu prekinuti tetive i upalne ponavljajuće stresne ozljede kao što je sindrom karpalnog tunela. Akutni oblici ozljede fleksora kao što su naprezanja mišića mogu također utjecati na ove tetive ako je zglob naglo savijen, kao u hvatanju ruku za vrijeme pada. Smještene u prednjem odjeljku podlaktice, Fleksor mišići s tetivama koje prelaze preko zglobnog zgloba uključuju fleksor carpi radialis, palmaris longus, fleksor carpi ulnaris, fleksor digitorum superficialis, fleksor digitorum profundus i fleksor Polici longus. U svemu ima devet fleksornih tetiva, od kojih četiri pripadaju fleksor digitorum superficialis i jedna za svaku od ostalih mišića. Šestih tetiva koje pripadaju flexor digitorum superficialis, flexor digitorum profundus i flexor policis longus, leže duboko u ručnom zglobu i prolaze kroz prostor među skupinama karpalnih kostiju u podnožju ruku poznatih kao karpalni tunel. Preostala tri, oni koji pripadaju flexor carpi radialis, palmaris longus i flexor carpi ulnaris, bliže su površini i prelaze preko dlana ruke oko kože. Vrsta ozljede savitljive tetive koja pogađa površne tetive je duboki rez na ručni zglob. Te se tetive mogu potencijalno odvojiti, uzrokujući da puknu unatrag u bilo kojem smjeru poput gumenih traka. Kako se površne tetive pridaju ruci blizu zgloba zapešća, duboki rez će rezultirati poteškoćama ili potpunom nemogućnošću savijanja ručnog zgloba. Duboki rez na dlanu ili na dlanu na površini prstiju može na sličan način oštetiti bilo koju od dubokih savitljivih tetiva koje se vežu za kosti prsta, što rezultira nemogućnošću savijanja prstiju. Cu tetiva gotovo uvijek zahtijevaju operaciju za popravak, kao i odvojeni krajevi povući tako daleko apart. Drugi vrlo čest oblik ozljede savijanja tetive je sindrom karpalnog tunela ponavljajuća ozljeda stresa, RSI, koja se pojavljuje tijekom vremena čestim, ponavljajućim i dugotrajnim savijanjem zgloba zgloba, karpalni tunel može biti iniciran ponašanjem u rasponu otipkanja na tipkovnici do spavanja suvijenim zapešćima. To je uzrokovano upalom dubokih fleksornih tetiva, koje nabubre i stisnu srednji živac, veliki živac koji također prolazi kroz karpalni tunel. Simptomi uključuju bol, ukočenost i trnce u ruci koji mogu zračiti rukom, osobito na strani palca. Fleksor tetiva može također nastati zbog iznenadne traume koja snažno savija zapešće unatrag, naprežući tetive. Primjer je uhvatiti se na rukama nakon pada. Opterećenja se osjećaju kao bol, ukočenost i nježnost na unutarnjem dijelu zglobnog zgloba, simptomi koji mogu biti popraćeni modricama i oteklinama ako je povlačenje tetiva ozbiljno.